Boris Novković je kantautor rođen na Božić 1967. u Sarajevu. Tek s godinu dana seli iz Sarajeva u Zagreb zajedno s ocem Đorđem Novkovićem, jednim od najvećih hrvatskih autora zabavne glazbe, te majkom Ozanom, profesoricom glazbe. U Zagrebu Boris odrasta, završava srednju školu i bira glazbeni put. Prodala si suze drugima, noćima ja sanjam tvoje tragove, kuda idu izgubljene djevojke. Prvi album Kuda idu izgubljene djevojke snima 86. te ga prodaje u 160.000 primjeraka, dok drugi album objavljen 87. doseže tiražu od čak 180.000 primjeraka, te do današnjih dana ostaje Borisov najprodavaniji album. Do 91. Boris objavljuje još 3 albuma, od kojih svaki prelazi tiražu od 100.000, tako postaje jednim od najvećih glazbenih zvijezda tadašnje države. Kada te slove, samo sklopi oči, zovi me. U dobru i znu, u javi i snu, znaj da uvijek bit ću tu. I kad padne noć, i kad svane dan, tu sam ljubav da ti dam. Svoj prvi best of Boris Novković objavljuje 95. Skladba Mašta moja s tog albuma zauzima prva mjesta gotovo svih glazbenih ljestvica u Hrvatskoj. Iste godine objavljuje jedan od svojih antologijskih albuma U dobru i zlu. Naslovna skladba albuma U dobru i zlu danas već ima status evergreena, a sa istoimenog albuma skinuti su hitovi poput Sve mijenja se i Bijeli golub. Album Sve gubi sjaj, objavljen 97. također ostvaruje uspjeh, dok singlovi Sve gubi sjaj i Daleko, duet s Kemalom Montenom, postaju veliki hitovi. Sudionik je gotovo svih domaćih festivala poput Festivala zabavne glazbe Split, Melodija Hrvatskog Jadrana, Hrvatskog radijskog festivala, Zagreb Festa i mnogih drugih, i dobitnik je velikog broja nagrada. Pobjednik je Hrvatskog radijskog festivala 99. te Zagreb Festa 2001. Pobjednik je Dore 2005. kao izvođač i koautor pjesme Vukovi umiru sami, te pobjednik Dore 2006. kao autor glazbe pobjedničke pjesme Moja štikla. Dobitnik je najvećeg hrvatskog diskografskog priznanja Zlatne ptice 99. za više od 1 milijun prodanih CD-ova. I opet u navom plove brodovi, a ti više za mene ne brini, kolišće sam vjetar me raznosi, vukovi umiru sami. Boris Novković sklada pjesme i za druge izvođače poput Tatjane Mateja Štajić, Tonija Cetinskog, Letećeg odreda, Severine Danijele, Srebrnih krila, Đulijana, Crvene jabuke, Kemala Montena i drugih. Član je Hrvatskog društva skladatelja, Hrvatske glazbene unije, te ima status samostalnog umjetnika u okviru Hrvatske zajednice samostalnih umjetnika kao skladatelj. Ono što bi ja preporučio, to je da ljudi zaviruju više u svoje unutrašnje dubine, u svoj unutrašnji svemir i od tamo crpe. Naravno da to isto što se nalazi u tebi može biti akumulacija svega i raznih stvari koje si u životu čuo, vidio, osjetio, pa možda i nešto što podsvjesno što te asociralo na nešto. Međutim, kad crpiš iz sebe, to je onda stvarno autorski rad. Danas jako puno postoji autora koji zapravo rade neku disciplinu, ja bi to nazvao kao neka disciplina, znači na bazi već postojećeg predloška koji je relativno uspješan ili modern u svijetu, oni prave neku svoju kreaciju, nekog svog Frankensteina, i dobije se tu možda i nešto što ne, na prvi mah ne asocira
da je to ispalo iz predloška postojećeg, znači da su se naslonili na nečiju tuđu ideju. I to čak i funkcionira. Međutim, tu je onaj catch. Uglavnom su to te pjesme vrlo kratkog daha. E, dogodilo mi se recimo da je isplivala neka pjesma koja nije bila predviđena. Ili da je pjesma koja bila ciljana da bude hit, baš nije bila to. Jer to te zakonitosti, mislim ne zakonitosti, ima tu nekih zakonitosti, ali to ne možemo nikad pogoditi. Uvijek ima onaj neki klik koji se zna dogoditi tako, iz neobjašnjivih razloga. Ono što mogu reći da ima pjesama za koje vrijeme radi. Znači, i šta je bit hita, recimo, kad smo se začeli temu hita? Hit je na pravom mjestu, u pravo vrijeme, u pravim okolnostima. Posebno su mi pogađali kritike koje nisu bile, a dosta često je to slučaj, argumentirane, nego su bile sa predrasudama i nekim prefiksom. I to te onda smeta jer ti si na neki način ono dosta stručno upućen u neku svoju problematiku, dosta znaš na čemu si zasnivao nešto, na kojim afinitetima, gdje se krećeš otprilike i tako dalje, a onda ti dođe neka kritika koja je tako. Ono, vidiš da je neko napisao s nekom predrasudom. U početku su mi pogađali. Ja moram priznati da me danas još više pogađa loše ili dobre kritike, što te pogađa pozitivno, još više sve manje kritika. Jer upravo ono što sam na početku rekao, taj jedan individualnost, stav, bunt, kreativnost se sve više gubi i sve je manje uopće isprepleteno, znači taj svijet autorsko izvođački sa ovim svijetom kritičarskim. Moram priznati da sam zadovoljan iz tog razloga što naravno da uvijek može bolje i uvijek ima prostora za poboljšanje u svemu, jel? Ali mislim da je to u Hrvatskoj regulirano daleko, daleko, superiorno bolje nego u svim ostalim zemljama regije, pa čak i nekim zemljama šire od regije. Mislim da nam to ide na čast i da bi nam to trebalo ići na čast. Ono što nije regulirano je svijest i saznanje o tome što je ZAMP, što su autorska prava, što to predstavlja. Tu mislim da ima puno prostora za, kako bih rekao, znači na neki način educiranje ljudi oko nas da shvate da to nije nikakva otimačina, prevara, nego da shvate da jednostavno nije svaki rad opipljiv na isti način. Otkada je otišla, hodam gradom bez cilja, nesigurnih koraka. Otkada je otišla, moje oči su dobile boju pločnika. Ljudi svašta govore, al ne čujem ni glas. Između snova i jave u mom životu sve je veći jaz. Jer svaki dan je praza kad je nema, u mnoštvu ljudi tako sam sam. I svaku noć mi treba pomoć njena, opet ću buda dočekat dan. Jer svaki dan je prazan kad je nema, u mnoštvu ljudi tako sam sam. I svaku noć mi treba pomoć njena, opet ću buda dočekat dan. Otkada je otišla, hodam gradom bez cilja, nesigurnih koraka. Otkada je otišla, moje oči su dobile boju pločnika. Ljudi svašta govore, al ne čujem ni glas. Između snova i jave u
mom životu sve je veći jaz. Jer svaki dan je prazan kad je nema u mnoštvu ljudi, tako sam sam. I svaku noć mi treba pomoć njena, opet ću budan dočekat dan. Jer svaki dan je prazan kad je nema u mnoštvu ljudi, tako sam sam. I svaku noć mi treba pomoć njena, opet ću budan dočekat dan.